Nedavno je iz štampe izašla zbirka pjesama koju potpisuje više autora rodom iz Kozluka ili su im korijeni vezani za ovu čaršiju pod nazivom Nijedna rijeka kod Drina. Knjiga se sastoji od više rodoljubnih pjesama o Kozluku i njegovim prirodnim, društvenim, materijalno-kulturnim i ostalim dobrotama i ljepotama ovog naselja na samoj obali rijeke Drine. Jedan od autora, čije su pjesme objavljene u ovoj knjizi, je i Mehmed Šišić Šiško. Ja sam presretan što je ova zbirka pjesama Nijedna rijeka kod Drina konačno oštampana, konačno je ugledala svjetlo dana. U neki način sam se ja našao tu. To su moji prijatelji iz Kozluka. Ja sam porijeklom iz Podrije, mada sam rođen Lukavčanin. I tako da sam i kao umjetnik ovdje se pojavljujem i po prvi put kao pjesnik da objavljujem prvi put i moje pjesme izlaze ovdje, a i sam naslov Nijedna rijeka kod Drina je dio Nijedna kuća kod svoja, Nijedna rijeka kod Drina je od jednog pokreta povratak prognanih u Podrinje. Ovo je jedan jak zaokret na drugačiji način posmatranja ljudi koji žive tam u Kozluku. Dakle, Nova svjetlost je udruženje građana koje će se baviti jednim artikulisanjem kulturnih potreba tih građana. Ljudi se uglavnom pišu iz dijaspori naše. To znači ovdje više čežnja za tom rijekom Drinom koja je nažalost postala i neka, ima i ružnih konotacija koje se javljaju, asocijacija i uspomena na tu rijeku, na jednu prelijepu našu Drinu. Tu su ljudi koji su, nisu pjesnici, vrlo malo. Ja znam da dvoje da su objavljivali u pjesme i to su ljudi amateri, ali nastala je kao san jednog čovjeka i želja jednog čovjeka. To je Mirsad Terzić, koji je ujedno i predsjednik udruženja građana Nova svjetlost Kozluk i koji je to izrazio kao ideju, a zatim ima to urednik ove knjige, urednik edicije kompletne, Hasan Hadžić, znači novinar. Međutim, ove su pjesme baš patnja za nekim boljim vremenima i kritika nekih i ovdašnjih vremena i odnosa prema tim ljudima i prema nekim stvarima u nas u životu. Ovo djelo će biti dio velikog projekta buduće edicije koja će se zvati Nijedna kuća ko svoja. U zbirci se nalazi 5 pjesama lukavačkog umjetnika koji ima u planu i objavu zbirke svih svojih dijela. U ovoj godini, ako Bog da, očekuje da će uspjeti da ja saberem sve svoje pjesme na jednu kamaru, što kaže, pa da i to fino oblikuje neko pismeni od mene. Meni uvijek fali tačaka, a nisam baš nešto što se tiče gramatike toga. Međutim, neko ko će to lijepo da obradi, onda ćemo to sve fino da saberemo u jednu zbirku. Da li će to zbirka biti poezije? Pošto mene većinom poznajem kao i po jednoj seriji humoreski izrizologija, gdje ima i tog da se pojavi. Da li će to biti izrazologija ili zbirka pjesama, ne znam. Obzirom da je ovaj Lukavčanin svestrani umjetnik, bitno je pomenuti da je pored pjesama Šišić i autor ilustracija u dijelu Nijedna rijeka kod Drina.